Evo sa nama je i gospodin Goran Kablarević, inače student Pravnog fakulteta u Osijeku. Evo možda za početak razlog zbog kojeg ste se uključili u ovu organizaciju Volim Hrvatsku, ne u EU. Pa zapravo za udrugu sam saznao sasvim slučajno. Negdje sam na internetu gledao i vidio sam taj i simbol i naziv udruge i otišao sam slučajno, sasvim sam vidio i onda sam vidio da mi se moji stavovi do kojih sam ranije došao prilikom nekakvih svojih istraživanja poklapaju sa određenim stajalištima te udruge. I onda sam stupio u kontakt sa Romanom koji je predsjednik, kasnije i sa Rokom i sa ostalim dečkima i curama iz udruge i polako smo počeli razgovarati o organiziranju te tribine u Osijeku. Sad je već prošlo ne znam koliko vremena od toga, ali evo napokon se i to desilo da smo uspjeli nešto i ovdje organizirati. Inače Slavonija spava po tom pitanju, vrijeme da se probude malo ljudi. To mi je baš drugo pitanje, koliko je zapravo teško raditi u istočnoj Hrvatskoj sa Slavoncima, evo i koliko su oni osviješteni politički i evo sa situacijom u Europskoj uniji, što ih to čeka, koje su im prednosti i nedostaci? Najčešći odgovor koji dobijem nakon takvog pitanja glasi da šta ja ovdje mogu promijeniti, zašto bi se uopće zamarao s time, to se meni ne tiče i tak mi tu nećemo ništa moći utjecati na te odluke koje se donesu na političkoj razini. Smatram da ovdje ljudi u Slavoniji da su dovoljno informirani, da su dovoljno, da pokažu dovoljnu razinu zajedništva, da bi mogli napraviti puno više nego u bilo kojem drugom dijelu Hrvatske. Međutim, ovdje djelomično i zbog politike i zbog gospodarskog i ekonomskog stanja i socijalnog stanja i moralnog zapravo stanja društva u ovoj regiji jednostavno osjećam, odnosno viđam ravnodušnost, veliku ravnodušnost i inertnost ljudi prema ovom cijelom projektu i prema cjelokupnom projektu Europske unije i ovome procesu u kojem se mi nalazimo trenutno, evo, što se tiče tog pridruživanja. Evo, što bi ti kao i student i mladi čovjek istaknuo kao ključne probleme, evo, za istočnu Hrvatsku, na primjer? Što se tiče ulaska u Europsku uniju, pa totalno neinformiranost, totalno nezanimanje za dobivanje kvalitetnih informacija. Jedino što oni znaju je ono što vide na televiziji, a ono što oni vide na televiziji je samo pola priče koja se priča. Znači, to bi usporedio kao da imaš dva prijatelja koja su se posvađala i pričaš samo s jednim. I sad ti ćeš misliti da je taj jedan u pravu, a nisi čuo priču od ovoga drugoga. I ne možeš dobiti kvalitetnu informaciju ako ne sagledaš obje strane. Evo, na tribini je bila izuzetno burna rasprava oko toga da Hrvatska može samostalno funkcionirati. Evo, ti si student i pretpostavljam da ćeš još za koju godinu biti dio burze rada, odnosno bit ćeš na tržištu rada. U slučaju evo da Hrvatska ne uđe u Europsku uniju, koje je tvoje mišljenje, da li će Hrvatska moći samostalno provoditi svoju gospodarsku politiku i da li uopće ima mogućnost da dođe netko novi da to promijeni? Jer evo, svjedoci smo da većinom na izborima ljudi ne prepoznaju nove organizacije, nove stranke, nego uvijek glasove daju onima koji ih dovedu do ovakve situacije. Da. Prvo, da bi se uopće nešto moglo promijeniti, treba se promijeniti način razmišljanja. Ljudi koji su sada politička elita, oni modeliraju druge koji će naslijediti njihov položaj da budu isti kao oni. Znači, preko obrazovnog sustava i čak i preko samih primjera kakve oni daju, jednostavno govore sami u prilog tome da jednostavno u politici ili u takvim sličnim pravnim sferama nećeš moći uspjeti ukoliko ne budeš isti kao oni. To se prvenstveno treba promijeniti. Zapravo treba nam totalno drugčiji način razmišljanja, zapravo da jedino možeš uspjeti u politici ako nisi kao oni, jer tek ako nisi kao oni, onda imaš šansu da se probiješ u politiku. Tako trebamo razmišljati. Jer ovo što se sada događa i samo dolaze nova lica, iste stvari, iste afere, samo druga imena tvrtki, drugi iznosi. Uglavnom se priča ponavlja. I sve dok mi ne promijenimo način razmišljanja, način gledanja na politiku kao na
sferu odlučivanja u ime naroda, a ne protiv naroda kao što se to sada čini sustavno. Tek kad se to promijeni, onda ćemo moći imati nekakvu jasniju viziju o tome kako ova država treba izgledati, kako stvari trebaju funkcionirati. Dok se to sve ne dogodi, teško. Gospodarska situacija u Hrvatskoj je, pogotovo u Slavoniji, kogod ovdje živi zna. Ovi što možda tamo žive na moru, imaju neki turizam i šta ja znam. Ovdje ljudi koji žive znaju najbolje kakva je situacija i ja mislim da zapravo to treba biti pokretač jedinstva. Kad bi mi bili ujedinjeni u nekakvim stavovima i u razmišljanjima o tome šta politika treba biti, onda bi se tek politika počela mijenjati, jer ovako je to samo sustav koji je trul i koji samo širi svoju bolest na ostale dijelove društva. Evo, krećeš se i među studentima. Koja su zapravo njihova razmišljanja? Da li smatraš da bi, kao kad bi Hrvatska ušla u Europsku uniju i kad bi dobili priliku da se negdje zaposle u drugim zemljama Europske unije, da li bi otišli ili bi ostali u Hrvatskoj? To je dobro pitanje. U biti, ja razmišljam na način da ne bi trebalo napustiti brod koji tone, ali opet sada razmišljam na takav način zato što nemam nikakve recimo utege kao recimo obitelj, djecu, da recimo ovisim samo o sebi, da drugi ljudi ovise o meni, ne znam kako bi razmišljao, ali trenutno razmišljam na način da radije ostati, jer trebamo zadržati intelektualci, trebamo zadržati ono što vrijedi u našoj državi da bi se mogli da bi mogli zapravo kao država ići prema naprijed. Ako nam glavni ljudi, ako nam najpametniji odlaze van, kako ići naprijed? Nema. Iće naprijed jedino oni kojima oni dolaze. Zašto je, recimo, dečko je spomenuo na tribini da onaj mladi bračni par koji su oboje visoko obrazovani i otišli su u Europsku uniju, našli su posao. Europska unija i traži visoko obrazovanje. Oni će njih prije primiti nego nekakvog šljakera. Jer njima takvi ljudi trebaju pametni, kom da je trebaju pametni ljudi. Svakom trebaju pametni ljudi. Pogotovo recimo u Europskoj uniji, ili zato što oni preko tih svojih struktura pametnih ljudi mogu kontrolirati ove glupe. Evo, na primjer, Njemačka je istaknula podatak da im nedostaje 500.000 visoko obrazovanih, znači diplomiranih informatičara. Da li bi ti, evo, da si informatičar otišao raditi u Njemačku možda za plaću od 5, 6, 7 tisuća eura, ili bi, evo, bio u Hrvatskoj možda za neku plaću od 4, 5 tisuća kuna? Opet, životni standard u Njemačkoj i životni standard u Hrvatskoj između toga postoji velika razlika. 4.000 eura u Njemačkoj nije kao 4.000 eura u Hrvatskoj, to moramo biti svjesni. Međutim, sva sreća, pa nisam informatičar, jer ja mislim da bi jako ozbiljno o tome razmislio trenutno kakva je situacija. Nije da se ovdje informatičari ne mogu zaposliti, jer ja znam brdo ljudi koji su nakon što su završili fakultet, netom poslije toga našli posao i zadovoljni su sa plaćom i dobro žive i nije im uopće loše i nemaju zašto će se buniti. Ali opet, Europska unija, oni će tamo otići. Iako ja mislim da i ovdje postoje mogućnosti za kvalitetan život i to je puno kvalitetnije od života u Europskoj uniji. Smatraš li, evo, da se slijede na parlamentarni izbor i evo da jedna grupa ljudi poput tebe i tebi sličnih, da oformite, na primjer, jednu stranku, da li bi, što misliš, kakav bi rezultat polučili na parlamentarnim izborima? To je teško pitanje. Zapravo, ja mislim da ljudi sad sve više i više počinju shvaćati da glasali oni za HDZ, glasali oni za SDP, da će im na kraju doći na jedno te isto. Ista koncentracija kapitala, znači ti centri moći kontroliraju jedne i druge. Njima nije važno ko će doći na vlast. Njima je važno samo da oni izvršavaju odluke koje oni njima nalože i da izvršavaju odluke u njihovom interesu. Znači njima uopće nije važno da će to biti SDP ili HDZ. Zato smatram da bi totalno novi, treba bi se zapravo dogoditi veliki val čišćenja u politici, da bi jednostavno ti mladi pametni ljudi koji su
pošteni, koji žele zbilja dobro u ovoj državi mogli doći uopće do izražaja, jer ovi su za sada drže sve ključne pozicije i tu ne vidim, i samo guraju svoje, koji je, kao što sam i rekao ranije, znači moraju biti kao oni da bi uspjeli u tome. Evo za kraj malo o radu udruge ovdje na području istočne Hrvatske. Mi smo sad u zadnjih, ne znam, sad u zadnje vrijeme smo bili dosta aktivni što se tiče organiziranja te tribine, išli smo svuda i svakuda. Što se jedino mogu reći da sam razočaran sa prisutnošću medija, jer sam bio zbilja u svakoj radio postaji, u svakoj televizijskoj postaji ovdje u Osijeku i odazvao se samo STV, a bili smo kod svih i bili smo i radili najave koje nisu bile puštene u radio, što me zapravo navodi na mišljenje da ljudi koji su na tim položajima u tim medijima ne žele jednostavno da ljudi znaju da se ovo održava i da ljudi razmišljaju da glasaju ne za Europsku uniju, odnosno ne na referendumu, i da jednostavno ne žele da se stvori takva masa ljudi koji razmišlja da je ostanak Hrvatske, znači da je ne ulazak Hrvatske u Europsku uniju dugoročno puno bolji nego ulazak u Europsku uniju. To se prvenstveno treba promijeniti. Znači trebamo zapravo osnovati vlastite ili medije ili načine dopiranja do ljudi, jer internet je dobra stvar, ali puno ljudi ne može preko interneta doći ili ne rade, ne čine to da bi došli, ne koriste internet u te svrhe da bi došli do tih informacija, nego onak puno im je zanimljivije gledati na YouTube Stupid People nego slušat govor jednog parlamentarca u Europskom parlamentu. Znači smatraš da su mediji u Hrvatskoj politički cenzurirani? Smatram da i među medijima i u medijima u Hrvatskoj kao i na političkoj sceni, velikoj većini političke scene se javlja jednoumlje, znači zajednički stavovi, i da smatram da su u velikoj mjeri cenzurirani, pogotovo što se tiče informacija o Europskoj uniji. Hvala ti lijepo. Hvala.